Rodilište Opće bolnice Ogulin jedino je rodilište u Republici Hrvatskoj koje nije posjedovalo transportni inkubator, zbog čega su najmanji i najosjetljiviji pacijenti bili najugroženiji. To su djeca koja su rođena ili puno prije svog termina, palčići, ili su oživljavani, reanimirani, imaju neki problem s disanjem, moraju na respirator, kritično su bolesni iz nekog drugog razloga. Oni svoje liječenje moraju nastaviti u tercijarnom centru tipa KBC Zagreb ili KBC Rijeka, na primjer. To za nas znači preći preko 100 km kroz nekih sat i pol. U situacijama vitalne ugroženosti i transporta u tercijarnu ustanovu novorođenčad se prevozi u običnom jastuku, tijekom čega se pothlađuje, dok pedijatri u pratnji nemaju dovoljan uvid u važne tjelesne parametre. Plemenit cilj prepoznao je dugogodišnji partner udruge RTL Pomaže djeci, tvrtka Megle Hrvatska. Tvrtka Megle Hrvatska već dugi niz godina, točnije rečeno 13. godina, suportira, sufinancira projekte zajedno sa udrugom RTL Pomaže djeci. I ove godine smo naišli na jedan prekrasan projekat u općoj bolnici u Ogulinu koji je vapio ili nedostajao je pokretni inkubator za onu najugroženiju skupinu, to su male bebe. Uz velikodušnu pomoć tvrtke Megle Hrvatska financirali smo kupnju mobilnog inkubatora kojim je omogućen siguran transport novorođenčadi u slučaju vitalne ugroženosti. Mi smo preko 300.000 eura zajedno sa vama skupa ulagali u te projekte i to je jedna velika brojka ovih zadnjih 13 godina i vjerujem da ćemo i dalje nastaviti i dalje sudjelovati u ovim lijepim stvarima. Zahvaljujem humanitarnoj udruzi RTL Pomaže djeci, svima koji su nas podržali, korporaciji Megle. Pozdravljam buduće majke i pozivam vas da dođete roditi u Ogulinsko rodilište, čekamo vas spremni. Hvala i našim gledateljima koji su nazvali 060 9007. Samo zajedno možemo malim koracima činiti velike stvari.